U inicijativi se između ostalog navodi da su posjetioci i konzumenti u šišobarovima uglavnom maloljetnici, dakle osobe kojima je po zakonu zabranjena prodaja duhana pa i aromatiziranog. U veoma kratkom vremenskom periodu na području od Ismeta i Meše naših statua pa sve do negdje Kapije pojavilo se nekih 5 do 6 novih nargila barova, a to svi mi znamo u Tuzli da je područje koje posjećuje jako puno roditelja sa malom djecom, zatim adolescenata koji možda ne konzumiraju nargilu, ali ako su konstantno izloženi tom pritisku da vide sa strane da je to in, to može poslije utjecati štetno na njihovo zdravlje. Uz ovo kao napomena navode se i štetne posljedice konzumiranja aromatiziranog duhana. Prilikom konzumiranja nargile dešava se dvostruko sagorijevanje, sagorijevanje uglja i sagorijevanje duhana. I to samim utiče na zdravlje kako ovih osoba koje to konzumiraju, tako i pasivnih pušača. U našoj stranci se nadaju da će gradsko vijeće podržati inicijativu.